Dobar dan, poštovani gledatelji Arena Sport televizije u našoj četvrtoj ovogodišnjoj emisiji Hrvatska košarka. Što se naše reprezentacije tiče, tu smo puno priča ispričali u zadnje vrijeme. Neka se maglo slegnu strasti pa ćemo se opširno baviti ponovno reprezentacijom. Iz razliku od možda nekih drugih, ipak se nadati da se u studenom, pa prosincu, veljači još uvijek može napraviti rezultat da se hrvatska košarkaška reprezentacija može plasirati na svjetsko prvenstvo. Ali rekao za sada toliko o reprezentaciji, okrećemo se supstancija, a to je hrvatsko košarkaško prvenstvo koje je pred vratima. U prošlogodišnjoj sezoni mi smo obišli 11 klubova, ali nismo došli do Cedevite i vrijeme je da dodirnemo i Cedevitu na početku sezone. Ne samo hrvatsko prvenstvo, Cedevita se bori i za ostale trofeje, Cedevita se nastoji opet približiti Euroligi i zato nam je interesantno vidjeti kako tu dišu s obzirom na velike fluktuacije, na velike promjene, na puno novih igrača, na novoga trenera. Idemo zabilježiti prvo razmišljanja Davora Užbinca, direktora. Naša emisija svakako će biti temperamentna, imamo puno sugovornika i mislim da je vrijedno ostati u sljedećih 20 minuta sa nama. Dakle, na početku direktor Užbinec. Hrvatska liga je temelj svega u našoj košarci. Evo, mi smo se ove godine odlučili za dosta veći broj stranaca nego prijašnjih godina i ovoj ekipi koja će igrati u ovoj ABA ligi i u Eurokupu imamo 7 stranaca. Jedan od razloga je to što nema dovoljno kvalitetnih i hrvatskih igrača za taj nivo, ili su u inozemstvu, jednostavno ih ovdje ne možemo naći. Mislim da Hrvatska liga bi trebala biti svake godine sve jača i jača, da tuda bi trebali se proizvoditi igrači koji mogu igrati, ne govorim sada samo za Cedevitu, nego za ostale klubove na nivou regionalne lige ili nekih europskih natjecanja i to treba biti primaran cilj. Ono što je jedan od velikih razloga, veliki problema je nedostatak financijskih sredstava u većini klubova koji jednostavno ne mogu zatvoriti kvalitetnije rostere nego što imaju. Ali veliki entuzijazam kod svih klubova postoji, tako da ja mislim s vremenom da će se i to sve jačati. Nažalost, razlika između Cedevite, pa mogu reći i Cibone i Zadra u odnosu na ove druge klubove dosta velika. I tu se, ono što je veliki problem, dosta tih klubova rade na amaterski način. Jednostavno nije lako kada si neki amater ili poluprofesionalac odvojiti svoje slobodno vrijeme i trenirati 2 puta dnevno, a u isto vrijeme boriti se kako ćeš napraviti kvalitetan obrok ili kupiti, nemam pojma, super tenisice da možeš u njima igrati. To je veliki problem što je dosta igrača onda zbog toga odlazi iz Hrvatske i traže neke druge inozemne, ajmo reći, financijski isplativije klubove. Za sami kraj, hoćete li ponovno, kao i prošle sezone, možda plasirati svoje igrače u neke sredine kao Zabok? Hoće li to doći spontano? Što ste dobili od Zaboka, od Jordana, od Buljevića? To je samo jedna sredina, bilo je takvih primjera još. Pa ove godine drugačije smo napravili cijelu organizaciju natjecateljskog programa na način da jedan dio igrača će igrati pod Sitom Alonsom i igrati u ABA ligi i u Eurokupu, a drugi dio gdje su upravo ti mlađi igrači koji su prijašnjih godina bili posuđeni u neke druge klubove će igrati Hrvatsku ligu pod vodstvom Slavena Rimca. Znači, to je jedan projekt koji smo krenuli jer smatramo da ti mladi igrači zajedno na okupu jednom programu mogu najviše napredovati. Svi su se oni u tim sredinama napredovali, imaju su određenu minutažu i bolji su nego što su bili. Sad kad će biti zajedno, kad će se zajedno i boriti za neke ciljeve koji su pred njih postavljeni u sustavu gdje su i djelomično treniraju i kod Sita Alonsa sa kvalitetnijim igračima, mislim da će još brže napredovati. Glavni cilj nam je da se kroz Hrvatsku ligu svi ti igrači dignu i napreduju i da sljedećih godina budu spremni za nastupe u višim rangovima natjecanja.
Već godinama košarkaški klub Cedevita nastoji pronaći pravi modus, natjecati se u nekoliko natjecanja istom snagom. Dakle, da jedna ekipa ne trpi, da ta silna putovanja ne poremete strukturu, kvalitetu i intenzitet kojim će Cedevita nastojati doći do svojih ciljeva. Što se hrvatskog prvenstva tiče, Slaven Rimac je glavni. Pokušat će sa jednom sasvim novom ekipom napraviti posao. Vidjet ćemo kako će to uspjevati i koliko će moći kroz sezonu uzimati igrača iz onoga prvoga pogona. Dakle, Cedevita u hrvatskom prvenstvu i Slaven Rimac. Imamo roster od 11 igrača, znači Katić je taj 12. koji će biti između prve ekipe i naše ekipe. S obzirom da on izlazi, oporavlja se od ozljede, onda sad za ovaj prvi, vjerojatno do nove godine, to će biti Perković. I kažem, sigurno nam neće biti lako, međutim mislim da ta neka mladost, uvjeti koje ovdje imamo, znači mislim da ipak možemo gledati optimistično na ono što nas čeka. Za kraj, Slavene, kako evoluirati? I vi u svome radu na kraju krajeva, gledao sam sada ovaj zadarski turnir, to se točno na terenu, odnosno kraj terena vidi koja je to brzina više, kada igraju zaista velike ekipe. Fener ne možemo uspoređivati ovo vaše, ali kako doći do toga, kako jednostavno ubrzati našu košarku, proizvoditi igrače srednje razine? Pa dobro, ljudi to krivo imaju čisto neko gledište na sve to. Po meni mislim da ne valja. Po meni bit će igrača kad će biti jaka liga, jel? Kad će biti 10-12 klubova koji će moći imati znači, budžet 200, 300 ili 400 tisuća eura i koji će moći taj budžet isplaćivati redovno, onda će imati jaku ligu i bit će jako puno igrača. I tu je kraj priče. Jel? Jednostavno, dok ta liga ne bude konkurentnija ostalim europskim ligama, neće biti ni igrača. Kogod mladi da je jako perspektivan, odlazi van rano, srednja neka klasa igrača koja može dobiti novce slične ili veće vani, odlazi van. I kažem, i onda smo osuđeni na to da ili da imamo jako mlade igrače ili, ajmo reći, jako stare ili igrače koji nisu na nivou da mogu otići negdje van. Ako se pogleda, jako puno momčadi već sad ima ugovore sa igračima, znači neki otvoreni ugovor na 2-3 mjeseca dok se ne nađe nešto bolje. Prema tome, sama liga kao takva, glupo reći je neregularna, ali je u jednom, znači možete se desiti da sa protivnikom koji igraš u prvom kolu, da taj protivnik je sasvim nešto drugo u 10. ili 11. kolu. Tako da, kažem, to su sve neke stvari na koje se moraju u dogledno vrijeme riješiti. Percepcija Filipa Krušlina posebno je interesantna. Krušlin je ovdje već dugo vremensko razdoblje. Postao je i važan dio reprezentacije, šteta što ga nije bilo u ovim kvalifikacijskim utakmicama koje je Hrvatska igrala protiv Litve i protiv Poljske, s obzirom na činjenicu da je adaptiran, da je potpuno posvećen poslu u praktički 30. godinama i može pomoći. Kako Krušlin gleda na ovu sezonu koja dolazi, prosudite i sami kroz sljedećih nekoliko trenutaka. Karijeri prvi put stranac kao trener, jedno novo iskustvo za mene i općenito i stil košarke drugačiji nego do sada. Jedno pozitivno i dobro iskustvo i eto, nadam se da ćemo dobro igrati ove sezone. Osobno još nisam gledao Cedevitu pa još ne možemo zaključivati, ali interesira me ide li Alonso nekim smjerom temperamenta, brzine, energije, moderne košarke kakva se traži? Da, upravo to, točno to. Znači puno trke, puno šutiranja, bez pretjerano puno razmišljanja kada igrač sam treba šutirati, treba igrati se čvrsto obrana i uglavnom puno trke, jedna atraktivna košarka bih rekao prije svega i moderna. Sasvim je jasno što su zapravo ciljevi, svi hrvatski trofeji, Europa kao vjerojatno glavni cilj kroz ABA ligu. Pa jasno da, mislim, ciljevi Cedevite su uvijek najviši u svakom natjecanju u kojem se natječe, tako da ni ova sezona nije izuzetak što se toga tiče i kažem, nadam se da ćemo ostvariti ciljeve, puno novih igrača, sigurno da će trebati određeni period da se svi skupimo i da prednesemo na terenu ono što trener zapravo želi od nas, no mislim da ima potencijala ekipa i mislim da smo spremni za to.
I za kraj, kako ste proživjeli ovaj Windows prozor na kojem nažalost niste mogli sudjelovati, očekivali smo 2 pobjede, nismo dobili ništa, još uvijek postoji mala nada, ali mala. Pa dobro, da, sigurno da nije bilo dobro iz perspektive te 2 utakmice jer smo ih nažalost izgubili. Pa moram priznati dosta teško sam to podnio. Nisam ni ja očekivao, ko naravno ni većina ljudi, da će tako se razviti situacija, no međutim tako je kako je, iz svoje kože ne možemo van. Tako da imamo još 4 utakmice. Postoji neka šansa, kao što ste i sami rekli, da li je realna, nije realna, mislim, glupo je o tome pričati, ali sigurno ako postoji šansa da se treba skupiti, treba probati ju iskoristiti. Vjerujem kako ćemo u našim sljedećim emisijama Hrvatske košarke krenuti ponovno prema Rijeci, prema Splitu, doživjeti razmišljanja, doživjeti način na koji su treneri Karakaš i Rajković osvojili medalje sa mladim reprezentacijama, sa U16 i sa U20, ali pustimo to ipak vremenu koje slijedi, bit će to sasvim sigurno vrlo brzo. A jedan od onih mladića koji su sa U20 napravili krasan uspjeh i u Njemačkoj osvojili srebrnu medalju je i Toni Perković. On je sada već dosta važan dio Cedevite, vjerujem da može igrati na prilično visokom intenzitetu što se energije, motiva svakako tiče, pa ajmo čuti i njegovo razmišljanja u našoj emisiji. Sad sam dobio stvarno značajniju malu ulogu u svojoj ekipi i nadam se da ću sada u što boljem iskoristiti i da bi to trebalo ova sezona biti neki pokretač te moje karijere. Mi u našoj emisiji Hrvatska košarka govorimo o svim sredinama, bili smo svugdje, u Puli nismo bili, zato što Pula ne donosi previše, donijela je to vas, ali zašto? Ovako u grubo, u 3 rečenice. Iskreno, stvarno ne znam, ali svi nekako djeca se priključuju kako je nogometni klub Istra 961 tamo. Svi se idu na nogomet, svi dečki idu na nogomet, rijetko ko će, ajmo reći, prijeći u košarku i ako prijeđe možda je do juniorskog staža i nekim drugim putem. Jednostavno, nije to toliko, ajmo reći, za svi žele košarku, niko ne mari na tome. Vaše iskustvo iz mlade reprezentacije? Pa evo, prezadovoljan sam, osvojili smo 2. mjesto, niko od nas nije očekivao, ajmo reći, mi smo neka izgubljena generacija i napokon smo pokazali da zapravo nešto i vrijedimo u košarci, tako da nadam se da će sada otvoriti se malo svjetla i da bi trebala biti zapažnija minutaža svih naših mladih igrača u hrvatskoj košarci. Čini mi se trener Rajković napravio dosta dobar posao, dosta dobra skupina u smislu da je napravljeno valjda najviše što se može. U krajnjoj liniji moglo se možda i u finalu još nešto ušičariti, ali bili ste već i umorni. Da, mi smo igrali jako čvrstu obranu, agresivno, non-stop pressing po cijelom terenu. I onda kada dođe se do tog nekog dijela, to finale, jednostavno kuda smo izgubili snagu jer konstantno igraš pressing i trošimo se. Nažalost, 2. mjesto. Nije nažalost, dobro je 2. mjesto, ali opet taj žal ostaje malo. Pressing, to je ovo što će vas tjerati sada u Cedeviti, kako je na tim vanjskim pozicijama, to je obilje Amerikanaca, interesantnog profila definitivno. Je, stvarno Amerikanci su savršeni, ajmo reći. Napokon su došli pravi igrači kako mi Cedevita treba i ove godine bi trebali stvarno i obrambeno i napadački biti izvrsni. Iz dvorane, poštovani gledatelji, malo smo pobjegli van ispred Cedevitinog autobusa. Medija direktor Igor Jagić s nama. Igore, zapravo mi smo kolege već dugi niz godina, ali zanima me život Cedevite ovako sa strane. Znam da je naporan, puno puta kroz komunikaciju to zaključujem. Ovi početni dani vjerojatno posebno. Pa je, svi žele imati nekakvu prvu informaciju, neku ekskluzivu dobiti ili bilo što slično. Svima pokušavamo izaći u susret koliko je to moguće, tako da dođe nekad i do kolizije, ali manje više sve uspijemo pokriti. Bitno nam je da javnost detektira
o čemu se radi, što je zapravo košarkaški klub Cedevita, koje su ambicije, kakav je taj unutarnji život kluba. Zapravo smo jako dobronamjerni i stalo nam je da proširimo vijest i o Cedevite, a i o košarci općenito, da malo nam košarka se ipak digne, što mislim da Cedevita u Hrvatskoj i omogućava. Da, čini mi se da ste posebno shvatili kolika je moć društvenih mreža, da ste na tom polju jako aktivni, čak i moderni, sa raznim filmićima, sa raznim efektnim pričama. Stanko, ti i ja smo iz vremena kolutaša još na radijima, tako da i mene iznenadilo, evo već 14. sezona otkako klub zapravo postoji, vodim taj dio nekakve promocije. Bilo mi je lakše jer sam većinu novinara znao kad smo počinjali, međutim nisam znao ništa o društvenim mrežama i svim tim novitetima koji su nas u međuvremenu zatekle. Međutim, onako dosta promoćurno smo shvatili na vrijeme kolika je moć zapravo društvenih mreža i u tom smjeru smo i krenuli. Tako da većinu danas zapravo te komunikacije sa navijačima radimo putem društvenih mreža svih mogućih najpoznatijih, a novinari i komunikacija sa navijačima putem ovih klasičnih medija je čak već nešto malo manja nego putem društvenih mreža. Igrači se mijenjaju, treneri se mijenjaju, Amerikanci odlaze, dolaze. Mislim da si ti zapravo dosta plasiran da možda daš neku prognozu prije nego neko drugi. Kako bi ovo mogla biti sezona? Vidim da su prava klapa, druže se zajedno, uklopili su se možda i zato što imamo 7 stranaca, ali nemamo 7 Amerikanaca, već imamo tu španjolskog reprezentativca, 2 Brazilca, španjolski trener, 4 Amerikanca, tu su taj kostur domaćih igrača, gdje je to klub za sada fino posložio. Ja sam stvarno veliki optimist, mislim da ćemo iz dana u dana biti sve bolji i da naši navijači s pravom mogu očekivati i atraktivnu igru ove sezone, onako brzo, puno kontri, puno skokova, agresivu i da ćemo doći do onih visina koje priželjkujemo. Hvala ti na razgovoru, a mi ćemo poštovani gledatelji još malo do dvorane, pa ipak dodinuti još jednog momka koji je kostur ove ekipe i koji je u ovoj ekipi bio i prošle sezone, a to je kapetan Andrija Stipanović. Mislim da je se Sito isto dobro uklopio, jer donio je tu neku novu filozofiju, nadam se da će funkcionirati. Dosta smo pokazali, možda ne toliko na ovome super kupu, ali mislim da možemo stvarno igrati dobru i drugčiju košarku i nadam se da ćemo to pokazati već od subote. Postoji li sprega između kapetana i naprosto trenera, postoji li neka posebna razmjena mišljenja, na kraju krajeva na nekoga se mora osloniti, on je ipak ovdje stranac? Pa je, ali mislim da ne toliko kapetan, mislim da je on uspostavio dobru vezu sa cijelom ekipom, jer ja mu tu služim da mu pomognem u nekim stvarima, ako treba baš nešto odlučiti, ali mislim da ima za sve što treba odlučivati pomoćnike i sve, a mi smo tu na terenu da izvršavamo njegove zapovjedi. Za kraj, ajmo dodinuti vašu unutarnju liniju. Prošle godine je tu bio Chris Johnson, jedan potpuno drugčiji igrač nego što ste vi. Ajmo predstaviti iz vašeg kuta gledanja ovoga novoga momka koji sada igra s vama, ali ima? Ima, mislim da ima dobru evropsku karijeru, jako je energičan igrač i mislim da je to ono što treba Cedeviti. Mislim da je u nekim stvarima sličan meni, ali ima stvarno nevjerojatnu energiju i mislim da nam to mora biti forte, jer kod ovog trenera stvarno se insistira na energiji, na brzom trčanju, na puno tranzicije, tako da mislim da Lima u ovome sistemu može biti odličan. Sami kraj, BiH je ispala, Hrvatska je nažalost blizu ispadanju. Kako doživljavate te dvije košarkaške spoznaje? Pa mislim, ne bih rekao žalosno, ali mislim da je stvarno žao mi je šta, evo, pogotovo ja igram za BiH i igrao sam za Hrvatsku i žao mi je za obe strane i mislim da košarka to nije zaslužila iz razloga što stvarno imamo kvalitetu da se nađemo tamo. Evo, Hrvatska je već tu godinama, mislim da BiH je imala šansu stvarno da smo se svi okupili i mislim da je imala veliku šansu zadnje 2-3 godine iskoristiti ovu generaciju, nažalost nismo. Evo sad
iduće natjecanje 2021. Meni je bilo vjerovatno zadnje 2 utakmice, mislim da će se još neki igrači oprostiti, tako da stvarno mi je žao, ali evo, nadam se u budućnosti da Nurkić, Musa i ovi mlađi igrači da će možda neki popraviti dojam od prije i u Hrvatskoj, ali da ove neke nove generacije poprave dojam koji smo dosta stvorili. Pred kraj naše emisije Hrvatska košarka, ajmo malo prema Zadru. Doživjeli smo jedan krasan veliki turnir u kojem smo vidjeli velike ekipe. Hrvatska košarka nije imala predstavnika, ali vidjeli smo Fenerbahče, CSKA, Maccabi, zatim Milano, Bayern i kineskog predstavnika na kraju krajeva. Također osjetili mogućnost još većega napretka toga turnira, odnosno mogućnosti da u budućnosti dođu i još neke vrlo interesantne ekipe. Porazgovarali smo sa direktoricom turnira Zdenko Zrlić, ajmo čuti kako ona gleda na 5. izdanje Zadarskog košarkaškog turnira. Fenomenalno, gosti zadovoljni, mi kao organizator presretni svime što je iza nas i eto, veselimo se već sljedećem izdanju. Ljudi rado dolaze, razgovarao sam sa svima, po prvi put je ovdje Maccabi. Kako ste njih doživjeli? Oni su ipak jedna specifična situacija sa puno žičica, sa puno praćenja. Novi izazov. Na početku malih sitnih situacija sa osiguranjem na koje nismo navikli, ali sve je prošlo u najboljem redu. Presretni smo na kraju krajeva što Maccabi uopće je u Zadru. Oni su produžili svoj boravak i ostaju nam još 2 dana. Svidjelo im se, žele se tu pripremati za sljedeći turnir koji je u Ateni. Kinezi kao jedno nevjerojatno tržište, milijuni ljudi to gledaju. Kakav je vaš odnos sa njima i kako su zapravo uopće pristali doći ovdje? Kinezi su rado pristali doći kod nas na turnir. Mi smo prvi sastanak obavili u Beogradu za vrijeme Final Fora sa CBA ligom, čelnim ljudima. Prihvatili su poziv odmah nakon kratke posjete Hrvatskoj, Zagrebu i Zadru. I mislim da mogu slobodno reći da nas očekuje jedna dugoročna suradnja sa kineskim tržištem. 2 ekipe koje su iza vas, oni nose turnir, to su top ekipe, s njima su odnosi također sjajni. Ja o tome stvarno ne znam šta bi više rekla. Ove 2 ekipe mislim da je ono čime se ja najviše ponosim na našem turniru, kad vam se Željko Obradović vrati 5 puta, kada Dimitris Situdis kaže da je ovo najbolji turnir na kojem je ikada bio, pa čak i bolji od organizacije Final Fora Eurolige. Hvala im na komplimentima, mi ćemo se truditi i dalje biti dobar organizator. U europskom smislu ovdje fale samo Barcelona ili Real. Oni imaju super kup u isto vrijeme i to je šteta, jer vjerujem da bi to zapravo bio vrh, top. Pa gledajte, ja ne znam onda nakon toga što bi više mi mogli napraviti. Ja se iskreno nadam da ćemo dogodine imati jednu španjolsku momčad, ako nam se ponovo ne preklope termini njihovog super kupa prije početka sezone i našeg turnira. Recite mi jednu informaciju, nagovijestili ste određene razgovore oko Final Fora Eurolige. Ima li tu nekih novih momenata ili ćemo o tome pričati nekom sljedećom prilikom? Polako, vidjet ćemo što će biti, razgovori se jesu načeli, postoji želja s jedne i s druge strane, a naravno da se trebamo mi kao organizator potencijalni upoznati sa uvjetima i svim onim što ide za jednu tako veliku organizaciju. Ne želim u ovom trenutku uopće razmišljati o tome, ako bude jedan dan mi ćemo se sigurno potruditi da bude kako treba. I nakon ove organizacije koliko odmora slijedi, koliko dana je potrebno da se vratite u ležište? Pa neće biti dugo, dok je sad sve friško, moramo pripremati izdanje za 2019. godinu i vidjeti što će nam donijeti iduća godina, s obzirom da se igra svjetsko košarkaško prvenstvo koje će biti u Kini, neće biti baš puno prostora za organizirati turnir, tako da ja vjerujem da ću već sutra odlučiti koji datum će biti.
Tako je bilo u Cedeviti, poštovani gledatelji, u našoj emisiji Hrvatska košarka. S vremenom dodirnut ćemo i ostale destinacije, proći po ostalim klubovima, doživljavati svakako i njihovu stvarnost. Sljedećega tjedna opširno ćemo se baviti početkom HT Premier lige, pomalo i predstaviti klubove koji će se natjecati u toj ligi i dodirnuti atmosferu koja bi ove sezone mogla biti na našim igralištima, u našim dvoranama. Toliko za danas, lijepi pozdrav na kraju 4. emisije Hrvatska košarka. Budite svakako i dalje uz program Arena Sport televizije.